Pa prije svega mislim da ne bismo prejudicirali rezultate, najvažnije je da danas građani u velikom broju izađu. Mislim da će to u velikom dijelu utjecati i na konačni rezultat izbora, ali stvarno je izuzetno važno i postoji način, ovo je bezbjednije de facto od odlaska u samoposlugu, možemo ovo raditi, vrlo je važno za našu zemlju. Imali smo priliku nedavno vidjeti u izborima u drugim nekim zemljama koliko svaki glas je važan i odlučujući. I nadam se da su građani svjesni toga. Hvala. Dobro večer. Dobro večer. Ko je već Ja. Da. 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 Da